prema našicama. Još jedno pitanje, vezano za poskupljenje. Najavili ste da neće biti poskupljenja energenata do travnja ove godine. Je li ta odluka održiva, obzirom da jedan medij danas objavljuje informaciju da su opskrbljivači energenata uputili vam pismo da će gomilati velike gubitke zbog ove situacije s poskupljenjima? Dakle, mi smo kao vlada kroz regulatorni okvir, ali kroz neke korake koje smo poduzeli, učinili sve do poskupljenja kako struje, tako i plina, ne dođe do 1. travnja ove godine. Tad završava plinska sezona 2022. počinje novo. Što se tiče cijena struje, dakle, funkcionirali smo u nešto široj paleti odluka, odnosno alata, i tu imamo nešto veći manevarski prostor. Ono što će uslijediti od travnja mjeseca ove godine je korekcija cijena na gore. Ona se u vrlo visokim postocima dogodila na razini cijele Europske unije i to nije moguće izbjeći. Ono što je moguće, moguće učiniti to da ta korekcija u Hrvatskoj bude što je moguće blaža. Upravo na tom tragu Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja će u narednim tjednima predložiti određene iskorake vlade u smislu regulatornog okvira i izmjene nekih zakona. Dopustite da prije svega to iskomuniciramo na vladi, odnosno da prođe raspravu na užem kabinetu, a onda ćemo u konačnici to komunicirati pred hrvatskom javnošću. Što se tiče poskupljenja na određenim distribucijskim područjima, tekst na koji se pozivate jednog medija se referira na vrlo specifične pozicije pojedinih opskrbljivača plinom na području Republike Hrvatske. Ti opskrbljivači plinom su u domeni, odnosno u ingerenciji jedinica lokalne samouprave. Svi oni koji se nalaze u problemu su prije pola godine, odnosno godinu dana, propustili učiniti ono što se moralo učiniti s obzirom na njihovu specifičnu ulogu, a to je nabaviti plin po tadašnjim cijenama na srednji rok. Svi oni koji to nisu učinili, danas opskrbljuju plin, odnosno naplaćuju ga krajnjim korisnicima, jer oni su opskrbljivači obvezi javne usluge, po određenoj cijeni, a kupuju plin po 3 ili više puta veće cijeni nego je ta. Međutim, to je isključivo odgovornost menadžera tih kompanija. To je moj odgovor na tekst koji se danas pojavio u određenim medijima. Hvala vam još jednom. Živjeli, pozdrav.